Dragi učenici, sedmaci, dobrodošli na čas bosanskog jezika. Samim tim što ste ovdje znači da ste spremni da se upustite u ovo putovanje kroz riznicu lijepih riječi, da zakoračite u svijet književnosti i upoznate sve čari maternjeg jezika. Svjedoci smo jednog teškog vremena, ali želim da vam kažem da kroz historiju djetinjstvo je često bilo prekidano zvucima rata, nemilim događajima, stradanjima. O jednom takvom djetinjstvu, o strahovima, zebnji, nadanjima, govorit ćemo danas. Dnevnik Ane Frank. Ana Frank, djevojčica iz bogate jevrejske porodice, 2 godine živi u tajnom skloništu, krijući se od surovih i nemilosrdnih njemačkih vojnika. Boravi u zatvorenom prostoru u neizvjesnosti, ali i u strahu za svoj život i život svoje porodice. Ana utjehu pronalazi u svom dnevniku. On joj je bio jedini pravi prijatelj i baštinio je sve njene tajne. Poslušajte audio zapis koji je ujedno i početak ovog dnevnika. Dnevnik Ane Frank. Neobično je da neko kao ja piše dnevnik. Ne samo zato što to nisam nikada ranije činila, već i zato što mi izgleda da niti će mene samu, niti ikoga drugoga kasnije interesovati tajne srca 13-godišnje učenice. Ipak šta mari? Ja želim da pišem i više nego to. Ja želim da iznesem sve ono što leži duboko sakriveno u mom srcu. Nadam se da ću se tebi moći povjeravati kao nikome do sada i nadam se da ćeš mi ti biti velika potpora i utjeha. Ana Frank je jedna od najpoznatijih žrtava holokausta. Rođena je u Frankfurtu, u Njemačkoj, ali je veći dio života provela u Holandiji. Iako je bila izolovana od spoljašnjeg svijeta bez slobode i normalnog života, Ana nije klonula duhom. Njene misli su putovale daleko, a njena maštanja i rukom ispisane stranice dnevnika pomagale su joj da prebrodi sve prepreke i životne nedaće i teškoće. Čini mi se, nas osmoro u tajnom skrovištu smo komadić plavog neba, okružen teškim crnim oblacima. Mjesto gdje se mi nalazimo jasno je obilježeno kružnom linijom. I sigurno je još, ali se oblaci sve više skupljaju oko nas i krug koji nas dijeli od opasnosti koja se približava, sve se više sužava. Sada smo tako zaokruženi opasnošću i tminom da udaramo jedni od druge, očajnički tražeći načina da pobjegnemo. Svi gledamo dolje, ispod nas, gdje se ljudi bore. Gledamo gore, gdje je mirno i divno. A u međuvremenu, odsečeni smo velikom tamnom masom koja nam ne dozvoljava da idemo naviše. Već stoji pred nama kao nepremostivi zid. Hoće da nas mrvi, ali još to ne može. Ja sam u stanju jedino da plačem i preklinjem. O, da samo hoće crni krug da se povuče i otvori nam put. Tvoja Ana. Poslije 2 godine okupacione vlasti otkrivaju sklonište i deportuju porodicu Frank u koncentracioni logor. Ana umire od tifusa u logoru Bergen-Belsen 2 mjeseca prije oslobođenja. Ljudske zvijeri, kandže rata su bile jače od Ane. Umrla je tiho u logoru smrti. A njen dnevnik nam je ostao kao opomena i svjedočanstvo zla, koje se ne tako davno dešavalo djevojčicama i dječacima vašeg uzrasta, samo zbog toga što su se drugačije zvali,
bili druge vjere ili pak kulture. Anin otac, Otto Frank, jedini je preživio rat. I kada se vratio u Amsterdam, pronašao je dnevnik svoje kćeri. Njegovim zalaganjem isti je objavljen 1947. godine. Dnevnik obuhvata dvije godine mukotrpnog i teškog života. Od 12. juna 1942. godine do 1. avgusta 1944. godine. Dnevnik Ane Frank je jedno od najpotresnijih književnih dijela koje govori o stradanjima u Drugom svjetskom ratu. Čitajući ove redove, čitalac može da iskusi sve strahote rata i zločina kroz oči jedne 13-godišnje djevojčice. Čitanje ovog dnevnika znači bogato i korisno iskustvo. A vi ćete se svakako, dok čitate, susresti sa nekim riječima koje su vam možda manje poznate. Pa zato sam ja izdvojila neke. Antisemitizam, to je neprijateljski stav, označava netrpeljivost prema Jevrejima. Prije smo već pomenuli holokaust. Izvorno označava žrtvu, a danas se upotrebljava za imenovanje sistemskog progona Jevreja. Riječ dnevnik potiče od latinske riječi diarium, a ova od riječi dies, što znači dan. Ukoliko postoji još nepoznatih riječi, molim vas, zapišite ih u vaše sveske. Nastavnici će vam ih objasniti. Sve vrijeme nekako se provlači riječ dnevnik. To nije onaj dnevnik koje vaše nane i djedovi gledaju u 7:30. Dnevnik je novi termin i hajde da ga usvojimo. Dnevnik je vrsta intimnog razgovora, autora sa samim sobom u rukopisnoj formi. Karakterišu ga ispovjedni ton, izrazita osjećajnost, subjektivnost i iskrenost izlaganja. Piše se u formi pisma ili pak, kako se to kaže, epistolarnoj formi. Uglavnom, dnevnik nije pisan da bi ga drugi čitali, već je Piščev lični podsjetnik. Dnevnik, prije svega, ima dokumentarnu, ali i književnu vrijednost. Kao što smo vidjeli, ovo je dnevnik kao književna vrsta. Pripada epici kao književnom rodu. A hajde da odredimo šta je to tema ovog književnog djela. Tema je život Ane Frank u skrovištu u kući u Amsterdamu za vrijeme nacističke okupacije tokom Drugog svjetskog rata. Pouka ovog djela mogla bi biti i ovaj citat. Sjeti se svoje ljepote koja je oko tebe i budi sretan. Vi ćete svakako pronaći još ideja koje krase ovo djelo. Četvrtak, 6. jul 1944. Draga Kiti, kad Peter priča kako će kasnije biti kriminalac ili kockar, natjera mi strah u kosti. Premda se dakako šali, dobivam osjećaj da se boji vlastite slabosti. Iznova i iznova slušam i od Margot i od Petra. Da, kada bih ja bila tako jaka i uporna kao ti, kada bih uvijek ustrajala u onome što želim, kada bih imala tako nepokolebljivu energiju, tada, pitam se je li doista dobra osobina ne dopuštati da na mene utječu? Je li doista dobro gotovo potpuno slijediti vlastitu savjest? Pošteno govoreći, ne mogu zamisliti kako se može reći. Slab sam, a onda ostati takav. Napokon, ako to znaš, zašto se ne boriš protiv toga? Zašto ne pokušaš očvrsnuti svoj karakter?
odgovor je glasio. Zato što je mnogo lakše ne pokušavati. Ovaj me je odgovor prilično obeshrabrio. Lako. Znači li da je lijeni, prijetvorni život lak? O ne, to ne može biti istina. Ne smije biti istina. Ljude se može tako lako dovesti u iskušenje mlitavošću i novcem. Dugo sam razmišljala o najboljem odgovoru koji ću dati Petru, kako bih ga navela da vjeruje u sebe i nada sve da se pokuša popraviti. Ipak ne znam je li moj slijed misli ispravan ili nije. Toliko često sam mislila kako bi bilo krasno imati nečije povjerenje. Ali sad kad sam to postigla, shvaćam koliko je teško misliti o onomu o čemu razmišlja ona druga osoba i onda naći ispravan odgovor. Još više zato što su same ideje o lakoći i novcu za mene posve strane i nove. Ana je bila sve, samo ne jedna obična djevojčica. Hrabra, ponekad previše radoznala, pomalo tvrdoglava, uporna, izdržljiva i vrlo vrijedna. Ja sam neke Anine osobine izdvojila, a vi nastavite niz. Odgovor zapišite u svoje sveske. Svojim nevinim očima Ana je vidjela sve strahote rata. A jedino što je željela je da se rat završi, da se vrati svojoj kući i ponovo krene u školu. Važno je nastaviti širiti poruku koju nam je Ana ostavila i pomagati ljudima kojima je pomoć potrebna. Ako želiš saznati u koga se Ana zaljubila, o čemu je maštala, šta je snivala i kako se hrabrila da pobjedi strah od smrti, kako je analizirala svoje bližnje, pročitaj dnevnik Ane Frank u cijelosti. Ako osjetiš potrebu za pisanjem, započni i ti da vodiš svoj dnevnik. Nadam se da sam vas motivirala da već danas počnete sa čitanjem ovog književnog djela. Ukoliko niste uspjeli da primjerak pribavite u vašoj školskoj ili gradskoj biblioteci, ne mari. Dnevnik Ane Frank možete naći u PDF ili audio verziji na internetu. A evo ih neki istraživački zadaci. Kakve je utiske ostavilo na tebe ovo književno djelo? Prouči šta za Anu Frank predstavlja dnevnik i zašto ima potrebu da isti vodi. Pokušajte da nam odgovorite na pitanje kako se Ana osjeća u tajnom skrovištu. Da li Ana vjeruje da će se rat brzo završiti? Pronađite dokaze za to. Koja važna pitanja pokreće Anin dnevnik? Objasni šta za Anu predstavlja čitanje knjiga, a za tebe? Dragi sedmaci, već smo pri kraju. Već došli smo do domaćih zadataka. Za večeras planirajte da u okviru svoje porodice organizirate gledanje filma Dnevnik Ane Frank. Hollywoodska verzija ovog filma je 1959. godine dobila 3 Oscara, pa, shodno tome, topla preporuka za večeras. Znam da vam nedostaje druženje. Pa sa drugovima iz razreda krenite u virtualni obilazak muzeja Ane Frank. Ulaznicu za ovo druženje ćete naći na linku koji se nalazi ispisan na vašoj tabli. Ukoliko želite da saznate kako je Ana doista izgledala, ukucajte link koji je pred vama. Snimak je sa jednog vjenčanja iz Aninog okruženja.
Za kraj časa pozdravit ću vas nikako drugačije do citatima iz ovog djela. Veličina čovjeka ne leži u bogatstvu i moći, nego u karakteru i dobroti. Shvatila sam da ljepota uvijek negdje postoji, u prirodi, zracima sunca, slobodi, u tebi samom. To ti sve može pomoći. Hvala vam za pažnju i srdačno vas pozdravljam do nekog skorog viđenja.